Bez njegove slobode nemamo ni mi slobode. Ni mi nismo slobodni. Dame i gospodo, što reći o čovjeku s kojim sam radio 40 godina? Od 66. godine pa evo do današnjih dana. Što reći, a ostati objektivan? To je vrlo teško. Ali moram da kažem da Fikret Abdić je jedan od rijetkih koji je imao sreću i hrabrost stati pred ovaj narod i obećati mu izvlačenje iz vjekovne bijede i siromaštva. Prije 10 dana razgovarao sam povodom ovoga teferiza sa jednim našim čovjekom iz Kladuše, pa kaže u odnosu na ono kako je bilo u Kuplensku i kako je sad danas u Kladuši, pa to je nebo i zemlja. A ja kažem, ja ovo ponavljam vama, dame i gospodo, zato što ovdje ima i mlađi. Ovi stari vrlo dobro se sjećaju, oni mlađi se ne sjećaju. I taj koji je meni to govorio, on je isto mlađi. On zna Kladušu samo od Kuplenskog na ovamo. Ali Kuplensko je bio ovdje u Kladuši prije Fikreta. Fikret je imao ovdje Kuplensko u Kladuši, pa je napravio Kladušu. Oni to ne znaju, oni koji su došli sa mlađi. Ja govorim radi ti mlađi, što je to Fikret Abdić napravio u ovoj Kladuši? Dame i gospodo, Fikret Abdić je osuđen. Ali postoje 3 suda. Postoji ovaj sud koji je sudio gospodinu Abdiću i mi se borimo svim silama i zahvaljujemo sa svakom čovjeku koji makar i mrvicu doprinosi da istina o gospodinu Abdiću i o narodu ovoga kraja protre u svaki kutak ove zemaljske kugle, ne samo u Americi nego i po Evropi i po Kanadi i tako dalje. Neću vas puno zamarati više jer su moji prethodnici sve rekli. Samo još jednom hoću da kažem. Veliko je zadovoljstvo i velika mi je čast što je ABBA omogućila da danas pred sobom imamo knjigu Sloboda za Fikreta Abdića. Ubjeđen sam da će svako od nas, shodno svojim mogućnostima, kupiti ovu knjigu i time doprinijeti, makar i malo i simbolično, da se borba za slobodu gospodina Abdića, a to znači gospodu za svi u nas, nastavi. To je mukotrpan posao. To teško ide. Znate kako to teško ide. Ali ja sam ubijeđen da će na kraju ta sloboda doći. Ništa nije vječito, ništa vječito nije. Pa neće ni ova agonija naša trajati vječito. Oni koji su gospodina Abdića strpali u zatvor, lišili ga slobode, ne mogu mu ništa dok živi njegovo djelo. A uništavaju njegovo djelo, ali živimo mi, dok smo mi živi, dok mi sjedimo u njegovoj ideji, oni ne mogu nama ništa. Ono zašto su osudili gospodina Abdića, mogu slobodno danas osuditi i mene. Jer ako je borba za autonomiju, autonoman čovjek znači samostalan čovjek, znači da sam odlučuje o svojoj sudbini, onda se mi autonomaš, odnosno svi autonomaši i onda bi svi trebali ići u zatvor. Daj gospodo, istina će sigurno izaći na vidjelo, jer gospodin Abdić je takav čovjek, vjerujte mi, da kakvog je malo takvi ljudi vidjeti. To je 5 minuta, ali posle toga smo radili sasvim normalno i tako dalje. Toliko širok čovjek, toliko čovjek koji je volio ovaj narod, takvog čovjeka nema, jer niko i nikad ne može voliti jednog čovjeka iz Mrcelja, iz Čelinje, iz Golgovića, iz Slapunce, nego samo onaj koji je ovdje rođen. Nema tog Sanđaklije ko će ovaj narod izvlačiti iz bijede. Samo onaj ovdje koji je rođen to može. Vjerujte mi, drugoga nema. Ja se zahvaljujem još jednom svim članovima udruge ABBA. Zahvaljujem se gospodinu Šicelu
što je nastojao na sve moguće načine da održi tu zajednicu, makar je bilo raznorazni udara s lijeva i s desna, raznih prigovora i tako dalje, ali u razgovoru s njim ja sam rekao, gospodine Šical, ma sve to nije važno. Važno je da ako bilo ko od tih članova slijedimo isti cilj, a to je sloboda, borba za prava svakog čovjeka, u redu je. A to što ima pojedinačnih razlika i tako dalje, to pusti na stranu. Da smo na to gledali, da je gospodin Abdić na to gledao, na te prigovore, nikada ne bi napravili ovo što smo napravili. Pa mi na to nismo gledali. Mi smo ovome narodu obećali da će imati zaposlenje, da će raditi tako dalje i mi smo to činili bez obzira što su drugi govorili ovo ili ono. Mi se na to nismo uopšte obazirali. Prema tome, ne obaziri se, gospodine Šicelu, na bilo kakve prigovore, nastavite održati jedinstvo u ABI, imate moju, a ja se nadam i sviju na nas podršku ovdje. Moji prethodnici su već toliko toga rekli da ja više nemam potrebe dalje da vam govorim, jer inače kada bi ja govorio o tome kako je bilo u ovoj Kladuši i kako je to teklo ovih 40 godina, zašto je Fikret osuđen, jer gospodin Abdić nije osuđen zbog nekog djela, on je osuđen za ideju. Njemu se je sudilo zbog ideje, jer on je imao ideju da ovaj narod izvuče iz bijede i on zato odgovara. Da je ovaj narod, ovdje ova Kladuša, ostala bijeda kakva je Kuplensko danas, a kakva je ova Kladuša bila prije 40 godina, Abdić danas ne bi bio u zatvoru. On uopće ne bi bio u zatvoru. Ovo bi bilo lovište, a ne bi bila sredina u kojoj je dostojno, čovjek dostojno treba da živi. Sve ovo gospodin Abdić nije radio radi sebe. Najmanje je njemu trebalo ovo. On je to radio radi naroda. I to je prenio na nas sviju. Svi njegovi saradnici to slijedili. Pa nismo mi to radili radi sebe. Niko od nas nijednu tvornicu nije odnio kući. Ne, to smo radili radi naroda. I zbog te ideje, koju nikako nisu mogli da provare, da u jednom rogu Bosne nastane jedna sredina koja je neovisna, on danas leži u zatvoru. I kad su njega strpali tamo, sad uništavaju njegovo djelo. Jer veli, ne možemo, on će živjeti još uvijek u narodu dok živi i njegovo djelo. Sad treba uništiti njegovo djelo. Ja vam se, moji sugrađani, zahvaljujem i još jednom vas pozivam da svojim sitnim prilogom ili onoliko koliko možete pomognemo organizaciju ABA u njenim velikim nastojanjima da se izborimo konačno legalnim ili legitimnim sredstvima za slobodu gospodina Abdića. A ja sam u to ubijeđen da ćemo to dočekati. Hvala.